to je taj piren, kraisen, fluoren, to su sve različiti benzeni, to su sve vrlo, vrlo kancerogeni. Stanovnike mjesta Biljane Donje nitko nikad nije pitao žele li ovakav pogled. Malo ravnokotarsko mjesto 6 godina odlazi na počinak i budi se samo s jednom mišlju. Tko je ovo dopustio? Više nego očajan, ne samo što svako jutro, nego sa kreveta gdje ležim, na istočnu stranu ležim, kroz prozor kad god progledam očima ja vidim brdo. Prije kave ga i osjetim. Vodu iz bunara stanovništvo ne upotrebljava za piće, no zrak se ne može izbjeći. Najopasnije je i najgore proljeće kada su temperature pojačaju, pa padne kiša, pa isparavanje. Onda zbilja skoro, iako je malo južni vjetar, diset ne da, čuje se. Obilaženje ministarstava, nebrojene akcije i peticije nisu urodile plodom. Međutim, za problem Crnog brda doznalo se i u Briselu. Ne možemo biti sretni, ali smo zadovoljni da je se konačno nešto pomaknulo, jer je Evropska komisija, koliko znamo i čitamo, dala zadnju opomenu hrvatskoj vladi da im odgovori što kane sa Crnim brdom. Opomenu Europske komisije čuli su i u nadležnom ministarstvu. Tvrtka vlasnica tog materijala je uputila zahtjev za ukidanjem statusa otpada i u roku od 6 mjeseci ćemo biti obaviješteni o statusu rješavanja. Stanovnici tvrde kako im je prije 6 godina obećano da će troska biti upotrebljena u gradnji luke Gaženica, pa i onda i za Zemuničku pistu. Obećanjima ne vjeruju. Žele samo da se troska koja i dalje stoji nekoliko kilometara zračne linije od mora propisno zbrine, što dalje od njihovih kuća.